Hvala Isus i Marija. Draga braćo, drage sestre, sretan sam biti ovdje s vama danas na poziv svoga prijatelja Don Stipe i vašega divnoga župnika, jer imam s vama podijeliti samo radosne vijesti, iako je riječ o jako teškoj temi. Ja sam Ante Čaljkušić, predsjednik Udruge Hrvatska za život, koja djeluje nakon 10 godina djelovanja u čak 37 hrvatskih gradova. Prošlo je više 20.000 ljudi i mi smo svojim djelovanjem spasili, za što znamo, preko 130 dječjih života od pobačaja. To je nekoliko razreda spašene djece. I da ne bude samo brojka, hoću vam kazati konkretan primjer. Nešto što je mene jako vezalo jest priča o trudnici Eleni, koja nam je došla prije nekoliko godina u Centar za život u gradu Zagrebu. Bila je nagovarana na pobačaja od strane sviju. Njezin otac djeteta otišao je, napustio je. Majka vlastita s obitelji isto govori šta će ti ne trebati. Srednja si škola, imaš i fakultet ispred sebe. I ona je bila utučena. I čuli smo njezinu bol i muku. To je strašno što se njoj događalo za vrijeme odrastanja. I mogli smo razumjeti zašto ne može ili ne želi prihvatiti svoje dijete. I nakon još jednog dolaska u Centar za život, dakle nakon par razgovora, Elena je donijela odluku da rodi. Rodila je djevojčicu Leonu, što znači lavica. Ja sad ne znam zašto ona njoj dala ime Leona, ali pretpostavljam jer vidim, zna što se moglo dogoditi sa njezinim djetetom. I što je posebno vezano uz malenu lavicu, jest da je moja supruga Sara išla upisati našu kćer Anu u vrtić. I nije znala da će prva osoba koju će sresti na ulazu u vrtić biti Elena i njezina kćer Leona. Išle su zajedno u jedan zagrebački vrtić moja kćer Ana i njezina Elenina kćer Leona. Taj vrtić je obogaćen za postojanje jednog djeteta, za dodatni plač jednog djeteta, za dodatni smijeh jednog djeteta. Moja Ana se imala s kime igrati i druga dječica su se mogla igrati sa još jednim djetetom. I to malo dijete obogatilo živote te djece, sve nas, čitavu Hrvatsku pa i svijet. I što je još zanimljivije vezano za lavicu, jest da smo Sara i ja dali krstiti svoga sina Josipa na isti dan kada je Elena dala krstiti svoju Leonu. Krstio ih je pater Marko Glogović, moj veliki prijatelj, duhovnik Udruge Betlehem, duhovni savjetnik inicijative 40 dana za život. I naši životi su se, vidite, povezali. Postali smo obiteljski prijatelji. Isto tako, krsni sam kum malenome Davidu, čija je majka bila u teškoj traumi i muci. Od muke si je, vjerujte mi, čupala kosu ispred zagrebačke bolnice Merkur. I jedna medicinska sestra kazala je, pa dajte porazgovarajte s onim tamo ljudima što stoje ispred i oni su ti koji pomažu trudnicama. Jer mi preko inicijative 40 dana za život, dva puta godišnje, kroz 40 dana, bdijemo ispred bolnica i domova zdravlja za svako začeto dijete, da se svako dijete rodi, za prestanak pobačaja i nudimo konkretnu moralnu, duhovnu i materijalnu pomoć. I Ivana dolazi, čudi se da sad tamo neka žena koju ne poznaje želi pomoći njoj i njezinome djetetu. I nije vjerovala, legla, cijela je tamo na asfalt, ronula suze i čupala kosu. Kasnije, odmah zapravo, nakon nekog vremena, 5-10 minuta, ne znam točno, nazvala broj. I u međuvremenu moja prijateljica Blaženka javila se, nazvala ju je,
da bude dramatičnije, niko se Ivani nije javio na taj broj mobitela, pa je mislila da je neko stvarno još zafrkava. Šta se ovo događa? Još me zezate. Ali Blaženka je brzo nazvala, našli smo se isti dan ili dan poslije, mislim da je bilo isti dan, u jednom kafiću i u 45 minuta razgovora odgovorili je od Nauma da pobaci svoje dijete. Njemačka otišla u Njemačku, nije uspjela sa svojim suprugom, vratili su se. To su razlozi koji nisu za pobačaj. Nema nijednog razloga za pobačaj, Ivana. Pod tvojim srcem kuca još jedno srce. S 18. danom je počelo kucati srce tvoga djeteta. Ej, 18. dan, ne boj se, mi ćemo ti pomoći. I materijalno, i uspjeli smo. Znači stan, platiti režije, plaća ti režije, ne samo jedan put. Dat poklon, bonove za hranu, higijenske potrepštine, sve što je potrebno da bi imala dostojanstven život i nakon što rodi svoje dijete. I rodila je sina Davida i zamolila mene da budem krsni kum, a da je bila curica, krsna kuma bi bila Blaženka. Braći i sestre, u svome sam naručju držao i malenu Petru, koja je imala 8 dana. Krhko, maleno dijete držim u svome naručju. Prvo za koje sam vidio da je spašeno od pobačaja našim zalaganjem. Ronio sam suze. Njezina majka je bila izbačena iz obitelji. Nije imala gdje spavati, nije imala krov nad glavom. Mi smo joj uspjeli osigurati stan jedno vrijeme u Osijeku. Tada se muž majke Petre, dakle Marinelin, ispričao, pokajao i zaprosio ju je. I oni su danas u braku i imaju još jedno dijete. I sad se vraćam na Petru. Znate kako su me emocije oprale? To je nevjerojatno. Postoji snimka Laudato televizije gdje ja suze ronim držeći malenu Petru. Ja sam bio na porodu svoje Ane, na porodu svoga Josipa. Na Marinom porodu nisam bio jer je tad bio lockdown, nisam mogao biti. I sad ću vjerojatno biti na porodu svoje Mihaele. Ima mi sad Sara rojiti u rujnu. Vidit ćemo hoću li moći ili ne. Ali kad sam bio na porodu svoje djece, prožele su me emocije, ali su bile neusporedive sa emocijama kada sam držao Petru u naručju. Jer znam što se moglo dogoditi sa Petrom. Mogla je biti bačena u kanalizaciju kao i tisuće djece godišnje u Hrvatskoj. Ili kao milijuni djece u svijetu. Je li dostojanstveno za čovjeka, za dijete nerođeno, da nema grobno mjesto, a kamoli da bude iščupano i da bude zaboravljeno? Ovo je teška tema. Istina boli. I mi imamo iskustva sa roditeljima koji pate od rana pobačaja. Vjerujte mi, meni su žene plakale zbog jednog ili više pobačaja u svome životu. Jedna nam je gospođa tako došla u centar za život. Suze je ronila ovdje. Postala je ovisna o alkoholu. I rekla je, Ante, nastavite ovo. Morate ovo rješavati. Ja patim i ne mogu se oprostiti. Svećenici nam kažu, žene ispovede i grijeh pobačaja po ne znam koliko puta, jer im je teško oprostiti sebi samima. Bog je ljubav koja prašta svakom raskanom grešniku. Ma kakvo zlo napravio čovjek ako se iskreno pokaje, ako odluči krenuti novim životom i ne griješiti više, i ako izvrši pokoru, tada milost dolazi u njegov život, ali najteže je sebi oprostiti. Ista je stvar i kod muškaraca. Oni teže o tome govore, ali su meni očevi znali doći. Njima je teško, znate, gledati u oči i onda, znaš, Ante, ti si mi došao u trenutku 2 mjeseca nakon što sam ja napravio pobačaj sa svom tom curom i zamolio da budem dio apostolata za život, a nisi znao da imam tu ranu. I kad mi je to govorio, bilo mu jako teško to izreći jer se još nosio s tom boli. Braći i sestre, vidite, Hrvatska za život, naša udruga i inicijativa 40 dana za život ne brine samo o spašavanju fizičkih života i o spašavanju posljedica na majke i očeve, nego želimo uz Božju pomoć spasiti i duše da ne učine te stvari i da se poslije zato možda i ne pokaju, ne daj Bože. I gledajte dalje, centri za život, imamo i 6 u Hrvatskoj.
služe i za roditelje koji ne mogu imati djecu. Znate koliko nam je desetaka roditelja kazalo, ne mogu vjerovati, mi godinama čekamo dijete, želimo dijete, a netko drugi se tako lako rješava djeteta. Pa mi želimo udomiti, mi želimo posvojiti. I kroz neke naše duhovne obnove, ti roditelji su dobili vlastitu biološku djecu, prirodnim putem, a neki roditelji su posvojili djecu. A treća skupina roditelja otišla na operativne zahvate, gdje smo otkrili uzrok neplodnosti. I onda je moja Sara, žena, postala krsna kuma tom jednom djetetu koje se rodilo i koje je poslije još dobilo i ceku, baš zato što su roditelji išli rješavati taj problem na katolički ispravan način. Nisu prihvatili što svijet nudi ove umjetne oplodnje i tako dalje, gdje dolazi do puno pobačaja sa strane. Hoću vam kazati evo za kraj da imamo blagoslov Pape Franje, hrvatskih biskupa i hrvatskog svećenstva. Moje ime Ante Čaljkužić bilo je spominjano u Saboru, u medijima, na ulici. Vrijeđali su nas, lagali o nama, prigovarali, prijetili policijom, svime. A sve što smo radili ovako čestito i transparentno kao što ja pred vama sada stojim. I vidite što je Papa Franjo meni kazao kada sam se susreo zajedno sa Patronom Markom i jednom spašenom djevojčicom s njime u Vatikanu. Papa je poljubio malinu Niku koja je tada imala 4 mjeseca u čelo i kazao nam je: ovo što vi radite u Hrvatskoj je najvažnije moguće djelo. Spasite što je više moguće života, imate papin blagoslov. I ono što vam ja želim kazati je da želim da u ovoj crkvi bude života, dječjeg smijeha, dječjeg plaća. Želim da moji 4 djece živi u zlatnom dobu Hrvatske. Oni su ta generacija o kojoj ovisi čitava Hrvatska, naša nacija. Kada ne govorimo o vjerskim problemima ili govorit ću samo o demografskim, pa vidite da Hrvatska odumire. Nema nas. Pola moje generacije nema. 86. sam godište. 87. godište moj brat. Pola generacije je u Hrvatskoj izbrisano kirurškim pobačajima. A sada ljudi odlaze iz Hrvatske. Plus još tome pobačaj se dalje rade. Dakako u manjoj mjeri jer su udruge za život doprinijele tome. I hoću vam kazati da znam da i vi u svom srcu sada osjećate da Bog pokušava preko mene staviti sjeme svoje. Ja želim da to sjeme sada raste i da sretni odete svojim kućama i da prenosite poruku za život u svome mjestu i da se ovdje svaka trudnica osjeća kao da je na pijedestalu, kao da je poštovana i da stvarno bude poštovana, jer će onda stvarno sve biti dobro. Ne možemo imati blagoslov kao hrvatski narod ako se bojimo vlastite djece. Ako se roditelji boje vlastite djece, šta da će im oni ugroziti neku materijalnu sigurnost ili da će donijeti sramotu u kuću ili da će biti bolesno, pa kako će se to sve održati u mjestu. To su razlozi koji nisu razlozi da se bojimo prihvatiti dijete koje nam Bog sam daje. I za kraj zahvaljujem župniku Don Stipi da na izlazu iz crkve imate priliku poduprijeti materijalno ovo naše djelovanje. Ovo naše djelovanje je spašavanje doslovno dječice od smrti i spašavanje majki i očeva da ne budu utučeni do kraja svog života. Vaš doprinos danas može biti takav da uzmete i ovu moju knjigu Zvrk u Božjim rukama, koju je blagoslovio biskup Vlado Košić. Napisao je poticajnu riječ, a pater Marko Glogović i don Damir Stojić napisali su predgovore za ovu knjigu. U ovoj knjizi sam istaknuo svoje grijehe i neke strahove. Ogolio sam sebe pred vama. Zašto? Pa da vidite kroz ovu knjigu koja se zove Zvrk u Božjim rukama, zna se zašto je zvrk, možete sad i pretpostaviti, ali sve je jasno u knjizi, je vidljivo je da sam ja običan čovjek,
Ante Čaljkušić pokrenuo Hod za život. Ante Čaljkušić vidio dva puta papu. Ante Čaljkušić biskupa. Neki misle kao kako to uspjeva, ali on to radi samo promociju. Ne. Dakle, hoću kazati, iznio sam svoje probleme i strahove i rekao kako se Bog proslavio i kako je Bog promijenio te stvari da bi ja danas mogao ovdje stati pred vas i ovako svjedočiti. To je Božje djelo. Ne moje djelo, ne djelo moje Sare, ne djelo naše udruge kao takve, već smo otvoreni Božjem djelovanju da ono sjeme koje On dao u nama, a to je da smo u tom apostolatu za život, raste i bukti. A snagom Isusa Krista u nama, kojeg smo primili u svoja tijela, možemo činiti čudesa. Doslovno čudesa. Vi ste danas hodajući tabernakuli, hodajuća svetohraništa nakon što izađete iz ove crkve, jeste primili sakramentalnog Isusa. I s time, s tom svješću zapravo, znajući da je to istina živa, možemo doslovno odagnati zloduhe od onih koji žele usmrtiti nerođeno dijete. Ovo je živa istina koju vam s ovoga mjesta govorim. I to sve što sam kazao nisu samo moje riječi, već i riječi naših duhovnika. Hvala Isus i Marija. Vidimo se na izlazu iz crkve i unaprijed zahvaljujem na vašem dobročinstvu i želim da jednoga dana ovdje sa Don Stipetom sudjelujem na krštenju nekom. Božji blagoslov.